Ma ti, još uvijek ne mogu vjerovati da je tako lako uništila zabavu. Sav taj trud. O, netko dolazi. Čujemo se. O, Violeta, kako si? Loše. A, to je odlično jer... O, loše si rekla. Zašto, draga? Što se dogodilo? O, reci mi. Sigurno imaš nekog pametnijeg posla. O, da, naravno, čeka me maska od blata, ali samo čekaj malo. Violeta. Što? Molim te, zašto ti ne bi... Moraš mi dati šansu, samo me pusti k sebi, želim biti prijateljica, osoba od Moja povjerenja. mama? Jel to to? Čekaj malo, osim činjenice da sam premlada da ti bude mama, ako se udam za tvoga oca, morat ću preuzeti njegovu ulogu, zar ne? Nitko, nikada neće uzeti njezino mjesto. Jel ti jasno? Sad se ispričavam. Da. Zašto se u ovoj kući nitko ne javlja na telefone kad zvone? Halo? Da. Agencija? Što vi to govorite? Želio sam, razgovarati s vama jer me šokiralo da ste odbili obje učiteljice koje je agencija poslala. Koje učiteljice? Onu koju smo poslali jučer i ovu od danas. Ali što vi to govorite? Zaposlili smo jednu koju ste poslali. Molim? Ne, mora da je došlo do greške. Nijedna učiteljica iz agencije nije zaposlena kod vas. Sada sve postaje jasno. Sada je sve jasno.